Dame i gospodo, danas sam uputila prijedlog da se u dnevni red sljedeće sjednice Hrvatskog sabora uvrsti točka kojom bi Sabor obvezao Vladu da trenutačno razriješi Andriju Mikulića dužnosti glavnog državnog inspektora. Također sam započela s prikupljanjem potpisa drugih zastupnika kako bi ta točka bila hitno uvrštena u dnevni red Sabora. Hrvatski sabor ne smije pasivno promatrati urušavanje standarda hrvatskih građana, a jedan od glavnih krivaca za nekontrolirani rast cijena u Hrvatskoj jest upravo državni inspektorat, koji svojim nedjelovanjem dopušta divljanje cijena te gramzljivost i zlouporabe pojedinih moćnika u Hrvatskoj. Proteklih nekoliko dana hrvatska javnost je doznala da u Hrvatskoj postoji inspektorat koji se usudio izvršavati zakonske obveze. Kontrole koje inspektorat provodi zbog zlouporaba prilikom uvođenja eura dogodile su se nakon sastanka s premijerom Plenkovićem. Ovaj slučaj dokazuje da institucije u Hrvatskoj ne djeluju sukladno svojim zakonskim obvezama, već tek kada im politički moćnici to dozvole. Ovaj slučaj dokazuje da institucije koje trebaju kontinuirano djelovati sukladno svojim zakonskim obvezama to ne čine, već ih politički moćnici, u ovom slučaju Plenković, drže blokiranima, a upravo je ta blokada uzročnik pravnog nereda i bezakonja u Hrvatskoj. Sve države koje su uvodile euro bile su suočene sa zlouporabama pojedinih tržišnih sudionika koji su koristili priliku da ekstra profitiraju. Hrvatska se morala pripremiti na taj efekt. Plenkovićeva pak vlada saziva sastanke sa inspekcijskim službama te daje bombastične izjave kako bi hrvatsku javnost manipulirala i stvarala dojam da se vlada bori za prava hrvatskih građana, što je nažalost čista laž. Vlada, Ministarstva gospodarstva i poljoprivrede te Državni inspektorat godinama dopuštaju da se trgovački lanci protuzakonito dogovaraju, a korisnici državnih i europskih subvencija krše prava hrvatskih potrošača te neopravdano dižu cijene svojih proizvoda. Državni inspektorat, predvođen Andrijom Mikulićem, godinama ništa ne poduzima kako bi hrvatsko tržište djelovalo sukladno zakonskim propisima, te svojim nedjelovanjem uzročnik da su u Hrvatskoj cijene osnovnih životnih namirnica više nego primjerice u jednoj Njemačkoj, gdje su pak plaće 4 puta više. Državni inspektorat, kao što je u obrazloženju zaključka navedeno, zadužen je za nadzor segmenta trgovine, poljoprivrede, mjera poljoprivredne politike, što će reći tvrtki koji su primatelji poljoprivrednih potpora, kao i za nadzor segmenta tržišta rada te građevinarstva. Nedvojbeno je da je u Hrvatskoj inflacija viša nego što je u prosjeku Europskoj uniji, ali kada se tomu pridoda niska razina plaća, onda je to još gore i još tragičnije za hrvatske građane. Državni inspektorat je morao djelovati na području proizvodnje hrane, kao i na području trgovine, građevinskih tvrtki, ali i tržišta rada. Kako je primjerice moguće da su pojedine vrste sira u 2022. godini poskupjele i za 100%? Cijene za higijenske potrepštine, mesne proizvode i sve osnovne životne namirnice u Hrvatskoj su u protekloj godini jednostavno eksplodirale. Apsurdno je, neobjašnjivo i neopravdivo da su cijene osnovnih životnih namirnica u Hrvatskoj više nego u niz država članica Europske unije, a plaće su tamo 3 ili 4 puta više nego kod nas. Državni inspektorat ne postupa po zakonu i ne štiti hrvatske građane. Uvezanost inspektora Mikulića s pojedinim moćnicima opće je poznata. Mikulić ne primjenjuje zakone te se postavlja pitanje za koga on uopće radi. Uzmimo primjer PPD-a i vlasnika Pavla Vujnovca, koji je 2020. godine osnovao tvrtku Enafruit, te je 2021. trgujući voćem i povrćem dosegao skoro milijardu kuna prometa. A kako će državni inspektorat kontrolirati kvalitetu većinom uvoznog voća i povrća navedene tvrtke, kada inspektorat primjerice iznajmljuje prostor u Osijeku od tog istog Vujnovca i to po višoj cijeni od one koja je na tržištu nekretnina u Osijeku? Poznato je pak da je Andrija Mikulić u bliskim odnosima s Miljanom Brkićem, a taj Brkić je kao glavni tajnik HDZ-a posuđivao novce od Vujnovca, kao što su i članovi obitelji Brkić i članovi obitelji Josipa Jurčevića, koji je poslovni partner s Vujnovcem, bili u poslovnim aranžmanima u kojima je oštećena Karlovačka banka. Ovaj slučaj dokazuje da se na odgovorne državne dužnosti ciljano postavljaju osobe koje će pogodovati pojedincima kako bi se besramno bogatile, naravno na štetu hrvatskih potrošača. Jer kako će inspektorat kontrolirati Vujnovčevu trgovinu voćem i povrćem ili trgovački lanac Konzum u kojemu Vujnovac ima značajan vlasnički udio ako je inspektor Mikulić uvezan s vlasnicima PPD-a? Na raspravi u Saboru hrvatska javnost mora i treba doznati kako državni inspektorat funkcionira, koliko je trgovačkih lanaca recimo u zadnjih godinu dana nadzirao i koliko je kazni izrekao. Koliko je proizvođača hrane nadzirao koji su primatelji subvencija, a koji su apsurdno dizali cijene svojih proizvoda? Koliko je kazni izrekao u sektoru trgovine radi kršenja zakona o zaštiti potrošača? Koliko je građevinskih tvrtki nadzirao i utvrdio isplatu plaća na crno ili izrabljivanje stranaca koji rade u tim građevinskim tvrtkama? Ovdje valja napomenuti da su zarade građevinskih tvrtki u segmentu stanogradnje ponekad 150 do 200% na investirani kapital, a zaposlenici tih građevinskih tvrtki rade po 10 sati dnevno, svaku drugu subotu, te imaju sramotno niske plaće. Na ovaj se način uništava hrvatska građevinska operativa te raseljava radno sposobno stanovništvo iz Hrvatske.